Poštovani gledatelji, ja sam Maja Huzjak i gledate vijesti Mreža TV. Stvaramo bolnicu kakvu Sisačko-moslavačka županija zaslužuje. Riječi su župana Ive Žinića na predstavljanju projekta rekonstrukcije bolničkog kompleksa i uspostave dnevne bolnice u općoj bolnici dr. Ivo Pedišić u Sisku. Cilj projekata je izgradnja zgrade središnjeg paviljona s prostorima dnevne bolnice i objedinjenog hitnog bolničkog prijema. Žitelji Sisačko-moslavačke županije godinama čekaju na obnovu Sisačke opće bolnice. Iako su unazad nekoliko godina samo slušali o mogućoj obnovi, čini se kako će obnovu uskoro i dočekati. Bez obzira na sve mogućnosti ili nemogućnosti, niko ga nije uspio isfinancirati. Možemo mi reći ovako ili onako. Pojavio se stručni tim koji je iskoristio svoju priliku koja je bila dana i ovog trena mi krećemo sa izgradnjom ovog objekta. Dakle, zahvaljujem svima koji su pokrenuli ovaj projekt, koji su željeli da stanovnici Siska, Sisačko-moslavačke županije, dobiju ono što zaslužuju. Ovaj grad, ova županija zaslužuje ovakvu bolnicu. Projekt je napravljen još 2012. godine. Sada je riječ o dva projekta vrijedna gotovo 89 milijuna kuna. Izgradnjom ovog središnjeg paviljona na jednom mjestu imati koncentrirane sve specijaliste koje imaju hitne specijalističke ambulante. Na taj način ćemo poboljšati koordinaciju rada između pojedinih specijalista. Omogućit ćemo brzu dijagnostičku obradu kako laboratorijsku, tako i rentgenološku, koja se nalazi vrlo blizu objedinjenog hitnog bolničkog prijema. Na taj način moći ćemo postaviti vrlo brzo dijagnozu i započeti sa adekvatnim liječenjima. Dnevna bolnica omogućit će poboljšanje zdravstvene skrbi svih bolesnika, naglasio je Dujmenović. Dobivamo poboljšanje uvjeta za ljude koji rade u toj bolnici. I na kraju mi se nadamo da će to itekako dovesti do određenih financijskih ušteda. Pripremna faza projekta počela je u kolovozu prošle godine, dok su ugovori o dodjeli bespovratnih sredstava potpisani u veljači ove godine. Biće izgrađen središnji paviljon s prostorima dnevne bolnice i objedinjenog hitnog bolničkog prijema. Iako je kandidatura za prvog čovjeka Hrvatske metropole iz redova HDZ-a stigla nekoliko mjeseci nakon drugih konkurenata, u političku utakmicu krenuli su ubrzanim tempom. Predstavljen je tim suradnika za lokalne izbore, istaknuvši kako su upravo ti ljudi stručnjaci koji će Zagreb podignuti na razinu kakvu zaslužuje moderan europski grad. Čvrstu potporu kandidatu za gradonačelnika Dragi Prgometu, ocijenivši odabrani tim suradnika kompetentnim i sposobnim, pružio je predsjednik HDZ-a. Mislim da program koji Drago Prgomet ima za Zagreb, za Zagrepčane, predstavlja izvrstan korak koji će većina birača u Zagrebu prepoznati, u kojem će vidjeti i stručnost, i svježinu, i inovativnost, i kreativnost. A ono što on jamči, jamči svojim profesionalnim političkim angažmanom, visoku stručnost, visoku predanost, domoljublje, čovjekoljublje. Cijeli moj život je briga za ljude i kao gradonačelnik brinut ću za Zagreb. Da biste to uspjeli, morate imati ljude. Ljude oko sebe. Ovo su ljudi koje sam izabrao u konzultaciji sa gradskim odborom. Ljudi koji će provesti ono što želimo u gradu Zagrebu, imajući jasnu viziju kako taj Zagreb treba izgledati. Neki od programskih ciljeva su pretvaranje Zagreba u takozvani pametni grad i to digitalizacijom cijelog poslovanja, zatim povlačenje sredstava iz Europske unije, kao i učinkovitije upravljanje gradskom imovinom. Svaki aspekt poslovanja grada, bilo da je to promet, zdravstvo, i sve ostalo će imati neku komponentu digitalizacije. Želimo staviti Zagreb uz bok svim glavnim europskim gradovima i metropolama koje to jako dobro i uspješno rade već godinama. Mi vidimo grad Zagreb kao grad održivog prometa i inovativnih, inteligentnih prometnih rješenja. Kako to vidimo i kako to mislimo postići?
To mislimo postići dugoročnim prometnim planiranjem. Uz navedene suradnike tim čine i Krunoslav Katičić, Davor Filipović, Dubravka Brezak-Stamač, Robert Holjevac i Dora Matošić. Kako bi pomogao uređenje izložbenih hala, infrastrukture i izlagačkih polja Bjelovarskog sajma, grad Bjelovar u posljednjih je 12 godina uložio 6 milijuna i 700 tisuća kuna. Velik je to novac zahvaljujući kojem je sajam postao prepoznatljivo mjesto za prodaju ponajprije poljoprivrednih proizvoda i sklapanje unosnih poslova. Uz Bjelovarsko-bilogorsku županiju, grad Bjelovar suvlasnik je Bjelovarskog sajma. Tvrtka je to koja već niz godina organizira vrhunske manifestacije poput proljetnog i jesenskog sajma, zbog kojih je postala i međunarodno priznata. Tvrtka Bjelovarski sajam dobro funkcionira zahvaljujući izdašnim financijskim potporama Bjelovarsko-bilogorske županije i grada Bjelovara. Što se tiče grada Bjelovara, od 2005. do ove manifestacije, grad Bjelovar je za investicije na području Bjelovarskog sajma, dakle sajamskog prostora, firmi Bjelovarski sajam doznačio iznos od 6 milijuna i 720 tisuća kuna. Iako suvlasnik Bjelovarskog sajma, grad Bjelovar kroz sve je ove godine plaćao najam vlastitog izložbenog prostora. Ukupno je za tu svrhu tako izdvojeno 533 tisuće kuna. Sam to ne bi napredovao da nemate izdašne potpore grada, izdašne potpore županije. I pri tome moram reći ovako jednu malu opasku i primjedbu, što i župan i ja govorimo proteklih godina, da se mora nešto smanjiti broj zaposlenih na Bjelovarskom sajmu i da jednako mogu biti efikasni kao i do sada. Treba reći kako grad Bjelovar svoj izložbeni prostor besplatno ustupa poljoprivrednicima i obrtnicima. Besplatnim nastupom na štandu grada Bjelovara svi OPG-i, svi obrtnici imaju mogućnost izložbe svojih proizvoda, prodaje svojih proizvoda, promoviranja svojih proizvoda. Istovremeno štand uvijek oplemenimo slikama slikara, amatera sa područja grada Bjelovara i uvijek radimo informativno-edukativne radionice koje govore o aktualnostima u poljoprivredi, koje govore o kreditnim linijama grada. Prema riječima gradonačelnika Koruševca, grad Bjelovar i dalje će financijski pomagati Bjelovarski sajam, a neupitan je i besplatan nastup zainteresiranim izlagačima na izložbenom prostoru grada. Kutinski i Sisačko-moslavački HDZ daje punu podršku sadašnjoj upravi Petrokemije u nastojanju da se sačuva rad tog značajnog gospodarskog subjekta, te da ne ostane bez prirodnog plina, izjavio je između ostalog HDZ-ov kandidat za gradonačelnika Kutine, ali i koalicijskih stranaka Zlatko Babić. Pojedini dobavljači plina traže da im Petrokemija plati dugovanja, inače prijete obustavom isporuke plina, objavio je kandidat za kutinskog gradonačelnika Zlatko Babić. Svjesan činjenica je što bi to značilo za kutinsko, sisačko-moslavačko, ali i gospodarstvo Hrvatske. Trenutni problem sa plaćanjem dugovanja prema dobavljačima plina, kao i ostala dugovanja, dovode Petrokemiju u jednu situaciju da dobavljači plina više ne mogu financijski pratiti ovo situaciju u Petrokemiji i traže da im Petrokemija plati sva prethodne potraživanja, barem neki od tih dobavljača, i prijete obustavom prirodnog plina. Kutinski i županijski HDZ stoga će odmah upoznati vrh stranke, ali i države s takvom situacijom. Što se tiče lokalno, će Hrvatska demokratska zajednica poduzeti sve da Petrokemija ostane u stabilnom radu u narednom periodu i da u proces restrukturiranja kompanije uđe u stabilnom radu. Trenutno Petrokemiji poslovanje što se tiče završnog računa za prva tri mjeseca je izuzetno dobro. Očekuje se da bi Petrokemija u prva tri mjeseca trebala poslovati pozitivno. HDZ daje svu potporu novom predsjedniku uprave Petrokemije Đuri Popijaču u nastojanju da sačuva rad Petrokemije. Jer to nam je od presudnog značaja za Kutinu, jasno za ovdje županiju,
a sigurno i šire. Što se tiče gospodarskog programa s kojim izlazi na predstojeće izbore i to pod sloganom Gospodarska obnova Kutine, Babić je istaknuo. Smatram da je gospodarstvo u Kutini ključ rješenja problema Kutine, da je gospodarstva ključ rješenja da nam se mladi zaposle i da prekinemo iseljavanje naših mladih. Plan je otvorenje treće poduzetničke zone, ali još dvije dodatne. Riječ je o investicijama od 50 milijuna kuna koje bi donijele oko 200 novih radnih mjesta, istaknuo je Babić. U gradskoj vijećnici grada Krapine održana je sjednica Upravnog odbora Hrvatske stručne udruge za plin. Raspravljalo se o aktualnoj problematici distributera i opskrbljivača na plinskom distributivnom sustavu, odnosno o cijenama plina. U Krapini je pravu buru digla neprovjerena informacija o povećanju cijene plina od 11,5%. Prava istina je da se cijena plina neće povećavati niti za lipu. Ono što također moram danas reći u razgovorima i dogovorima sa direktorom plinare i mi kao većinski vlasnik, ono što je bilo pogrešno preneseno, neće se za 11,5% dizati cijena plina, ali isto tu moram reći da Hrvatska energetska regulatorna agencija nije odredila cijenu plina, ono što je također pogrešno u javnosti svačno, nego oni diktiraju maksimalnu cijenu plina koji može biti. Gradska plinara Krapina dobila je dopuštenje da minimalno poveća cijenu plina. Određeno je da se može povećati cijena plina za 0,88%, dakle ne 11, nego 0,88%, no međutim mi smo donijeli odluku da cijena plina se neće povećavati i cijena plina na što se tiče gradske plinare Krapina ostaće ista kao što je bila i do sada. Ne, bez obzira na to što je HERA dala mogućnost da se ta cijena poveća. Štete za gradsku plinaru neće biti, ali će zato biti koristi za potrošače. Ne očekujemo nikakve poteškoće što se tiče financijske stabilnosti gradske plinare, a isto tako mislim da je to najbitnije i za krajnje potrošače, da imamo zadovoljne krajnje potrošače. Predsjednik udruge plinara Miljenko Šunić istaknuo je kako bi država trebala deregulirati cijenu plina i da bi bilo dobro da tržišna konkurencija određuje cijenu. Dodao je i kako je plin danas skup za građane jer ljudi nemaju novaca, ali kad bi prodaja drva bila legalnija, plin ne bi bio toliko skuplji energent od drva. Zaboravio je pritom istaknuti da i kad bi država bila legalnija, da bi ljudi imali više novaca, pa ne bi trebali kupovati drva. Slijedi pregled kratkih vijesti. Više od 2000 kubnih metara kamena utrošit će se na održavanje nerazvrstanih cesta, poručuju iz grada Čazme. Riječ je naime o redovnom godišnjem nasipavanju 70 pravaca, koji pokrivaju 35 km makadama i 42 km asfaltiranih prometnica, za koje se godišnje iz čazmanskog proračuna izdvaja oko 2,5 milijuna kuna. Prema najavama iz grada Čazme, uz redoviti navoz kamena, u sljedećih mjesec dana počeće i asfaltiranje pravaca u ulici Alojzija Vulinca, Komuševcu, Dapcima, Sišćanima, Marčanima i Buturišbrdu. Popovača je ovih dana za svoje poljoprivrednike raspisala javni poziv za podnošenje zahtjeva za dodjelu subvencija u poljoprivredi za ovu godinu. Popovača će poljoprivrednicima dodjeljivati subvencije za 11 mjera. Među njima su svi vidovi poljoprivredne proizvodnje, ali i pomoći za legalizaciju poljoprivrednih objekata, osiguranja te nabavu novih sadnica. Za većinu mjera zahtjevi se mogu predavati zaključno do 15. studenog. Zahtjevi za subvencije u pčelarstvu te u proizvodnji povrća i cvijeća na otvorenom mogu se predavati do 16. lipnja, a za subvencije u povrtlarstvu do 18. travnja. Jakuševec, Mičevec i Hrelić nalaze se u neposrednoj blizini zagrebačkog odlagališta smeća, što utječe na kakvoću njihovog življenja. Stoga svake godine potpisuju ugovore o primanju naknade, a od ove godine naknadu će primati svi članovi kućanstva. Umanjena kakvoća življenja uzrokovana odlagalištem smeća na Jakuševcu razlog je potpisivanja ugovora i aneksa ugovora mještana Jakuševca, Hrelića i Mičevca. Ugovore mještani potpisuju svake godine u nadi da će se odlagalište uskoro zatvoriti i izmjestiti. Današnjim danom mi od 1300
40 i nešto žitelja CCA se mijenja, 835 potpisuje ugovor i čeka se izmjena zaključka koji će biti na sljedećoj skupštini, ja se nadam, gdje će, više neće biti samo uža obitelj, nek će biti svi koji žive na tom području. Tako da ćemo mi taj dio proširiti. Ja očekujem da će možda nešto ovi koji su došli nakon vrlo sada u ovim kasnim godinama, jedino oni neće ostvariti pravo. Naknade koje se od ove godine odnose na sve članove obitelji iznosit će 6200 kuna. Ugovori se potpisuju tijekom dva dana, a bit će isplaćeni u dva dijela. Ovaj prvi dio je 4000 kuna, a drugi dio 2200. Znači za cijelu godinu 6200 kuna po članu domaćinstva. Mi imamo sada 487 naših mještana obuhvaćeno. To govorim za mjesni odbor Jakuševec. Koliko će biti dalje mještana, to zaista ovog trenutka ne mogu reći, ali otprilike oko 60 ljudi će se povećati za dobivanje naknade. Gradonačelnik Bandić sudjelovao je na potpisivanju te saslušao građane i njihove druge probleme, a najavio je da će osigurati besplatan odvoz smeća za mještane Hrelića koji ga jedini još nemaju. Nisam znao da oni nemaju benefit besplatnog odvoza smeća kao Jakuševac i Mićevec, pa će to taj propust danas i sutra realizirati. Ljudi će imati svoja prava kao i Mićevec i Jakuševec, jer ako imaju svi naknadu za umanjenu vrijednost nekretnina ili za kakvoću življenja, onda imaju svi pravo na besplatan odvoz dok je ovdje deponija smeća. Unatoč brojnim problemima triju mjesnih odbora, mještani su zadovoljni postignutim i nadaju se da će se kvaliteta življenja u Jakuševcu, Hreliću i Mićevcu iz godine u godinu poboljšavati. Nakon 17 godina napokon je organiziran sastanak između svih ravnatelja gradskih muzeja i zagrebačkog gradonačelnika. Iako se na sastanku koji su ravnatelji dugo čekali Bandić zadržao svega 10 minuta, čelnicima muzeja danas su važna obećanja. Prije svega, već za 10 dana grad će krenuti s projektom organiziranog prijevoza zagrebačkih školaraca od škola do muzeja. U gradskoj upravi okupilo se 11 ravnatelja gradskih muzeja. Razlog je sastanak sa zagrebačkim gradonačelnikom, prvi takav na isteku petogodišnjeg mandata Milana Bandića. Doduše, gradonačelnik se nije dugo zadržao na sastanku, tek nekih 10 minuta, no čelnici gradskih muzeja tomu ne zamjeraju. U krajnjoj liniji ne treba ni očekivati gradonačelnika da se baš sa svime bavi jednako. Tako. Umjesto Bandića zahtjeve poslušala njegova zamjenica te pročelnik Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport. Dva su najvažnija. Ono što smo htjeli zapravo mi postići ovim sastankom je to da se određeni segmenti suradnje između kulturnih institucija, u ovom slučaju prvenstveno muzeja, ali i drugih, i obrazovanja bitno poboljša. Druga dimenzija je ta suradnja sa Zagrebačkom turističkom zajednicom, odnosno sa segmentom turizma, kao što to u drugim zemljama, uzmemo primjer samo Češke, Velike Britanije i tako dalje, koji su postigli fantastično uspjehe upravo u tom segmentu. A iz gradske uprave odmah nakon prvog velikog sastanka stižu i konkretna rješenja. Tako će odsad sve zagrebačke školarce od škola do muzeja prevoziti posebni gradski autobusi. Autobusi su se prilagodili da to bit će posebno značajni, obojani i tako dalje. Znači, u roku od 10 dana oni će moći, dakle škola će moći se prijaviti i reći kada bi išla i onda autobus dolazi po cijeli razred, odvede ih do muzeja na izložbu i vrati ih natrag u školu. Obećana je i bolja suradnja muzeja i turističke zajednice grada u smislu njihove veće promocije. Kusin je najavila izgradnju depoa za gradske umjetnine na lokaciji bivše tvornice Sljeme u Sesvetama. Za ovaj projekt, projektna dokumentacija je pri kraju, a budući da je cijela procedura realizacije komplicirana, teško je reći kad će gradnja početi, rekla je Kusin. Kutinska tehnička škola bila je domaćin državnog natjecanja iz osnova elektrotehnike i mjerenja u elektrotehnici za učenike srednjih škola. U Kutini su se tako, nakon održanih međužupanijskih kvalifikacija, našli najuspješniji učenici u državi iz tih područja. Na državnom natjecanju iz osnova elektrotehnike i mjerenja u elektrotehnici, kojemu je bila domaćin Kutinska tehnička škola,
Nastupilo je 14 najboljih učenika iz elektrotehničkih škola s područja cijele Hrvatske. Ovdje su nazočni učenici koji su pobijedili na 8 međužupanijskih natjecanja i još iduća 4 učenika koja su, odnosno 5 učenika koji su po broju bodova bili najbolji. Današnje natjecanje, državno natjecanje iz osnova elektrotehnike i mjerenja u elektrotehnici je dokaz da ova ustanova ima svoj ugled. Svečanom otvorenju natjecanja između ostalih nazočili su i gradonačelnik Kutine Andrija Rudić te sisačko-moslavački župan Ivo Žinić. Grad Kutina je u proteklih 4 godine povećao ulaganja u školstvo sa 840 na 4.600.000 kuna, što jasno pokazuje odrednicu kojom se vodimo, a to je da je znanje jedino ono koje nas može izvući iz krize. Tako podržavamo i ovo natjecanje i vjerujemo da takva natjecanja mogu samo doprinijeti prepoznavanju izvrsnosti. Zanimanje koje je vrlo bitno za razvoj našeg društva, dakle elektrotehnika, od koje očekujemo u budućnosti puno dobrih projekata i razvoja u našoj županiji. Mi imamo nekoliko vrhunskih tvrtki, pa evo očekujem da će i ovi natjecatelji na neki način pobuditi poticaje kod ostalih naših učenika da se bave elektrotehnikom. Inače, što se tiče obrazovnog sektora, tehnike i računarstva, Hrvatska je na zavidnoj poziciji, istaknula je savjetnica Anđelić. Po broju učenika upisanih u strukovne programe, mi smo negdje drugi po redu, znači preko 16.000 učenika je upisano u taj sektor. Neki od četverogodišnjih ili trogodišnjih obrazovnih programa. Dakle, dobri smo, iako se bilježi značajan pad u trogodišnjim zanimanjima. Nažalost, i u Kutinskoj se tehničkoj školi bilježi pad broja učenika. Prije 15 godina imali smo skoro 800 učenika. Danas ih imamo 463, što je skoro prepolovilo se i taj trend se neumoljivo nastavlja. Mi smo strukovna škola, mi proizvodimo kadar za gospodarstvo naše županije šire okolice i nadamo se da će se novom mrežom škola ta situacija riješiti. Ovakva natjecanja su pravi promotori elektrotehničkih zanimanja, a kako bi ih dodatno nagradili najboljeg na njemu, grad Kutina donirao je novac da se pobjedniku pokloni računalo. Da grad Zagreb ima uspješne mlade sportaše dokazale su sve ekipe učenika osnovnih i srednjih škola koje su sudjelovale na prvenstvu grada Zagreba. Učenici su se natjecali u svim sportovima, a kako njihov uspjeh ne bi ostao nezamjećen, predsjednik gradske skupštine organizirao je prijem učenika i profesora, zahvališi im na zavidnim rezultatima i kontinuiranom radu. Više od 10.000 učenika iz grada Zagreba sudjelovalo je na prvenstvu grada Zagreba i ostvarilo zavidne rezultate u košarci, plivanju, nogometu i ostalim sportskim disciplinama. Predstavnike pobjedničkih ekipa ugostio je predsjednik gradske skupštine, upoznavši se iz prve ruke s učeničkim postignućima, ali i problemima u području sporta. Nastupili smo u finalu grada Zagreba u košarci i veselimo se nastupu na državnom prvenstvu. Htjela bih pohvaliti organizaciju Školsko-športskog saveza grada Zagreba za odličnu atmosferu na natjecanju. Drago mi je što su nas primili u ovakvu svečanu dvoranu da iznesemo zapravo svoje mišljenje i probleme i nadam se da će se napraviti nekakav iskorak. Problema u školskom sportu je mnogo, od nepostojanja državnih natjecanja za pojedine sportove pa sve do neadekvatnih prostora za treniranje. Nažalost, u cijeloj državi nema tih uvjeta kakve možda ima Zagreb, ne bi li organizirao sva ta natjecanja koje mi uspijevamo. Danas smo čuli da srednjoškolci nemaju svoje natjecanje u plivanju, osnovne škole imaju. I naravno da će takvih problema uvijek biti. Mi radimo dugi niz godina i stvarno se nastoji što veći broj sportova uključiti u ovakve sustave natjecanja. Podršku mladim sportašima dao je i prvi čovjek skupštine, obećavši pomoć u poboljšanju stanja sporta na razini grada. Ono što je moja glavna poruka, ne možemo i ne smijemo ne voditi brigu o mladim ljudima općenito, a kamoli o sportašima. Dakle, moramo ih pratiti od njihovih početaka, kroz njihovo napredovanje, a ne samo da ih se sjete ljudi kad oni osvoje prvenstvo, odnosno donesu neku medalju. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.